imaju nesmoćene kapacitete. Oni imaju nesmoćene. Ja vas sve skupa pozdravljam, zahvaljujem što ste došli. Cilj ovog našeg druženja je zapravo jedno razgledanje zgrade koju smo završili i stavili zapravo u funkciju prije 10-ak dana, odnosno 1. lipnja. Zapravo jedno nepretenciozno druženje i razgledanje onoga što smo pripremili kroz proteklih godinu dana, u prvom redu za naše goste, za naše korisnike, za klijente raznih vrsta. Specijalna bolnica Lipik je u zadnjih godinu dvije shvatila da kroz proces reforme zdravstva se sve više i više nalazi na tržištu i da sve više moramo brinuti, a kad smo to znali i ranije, o potrebama naših gostiju, naših pacijenata, klijenata. I jedan od naših zadataka koji smo si postavili bio da podignemo i razinu smještajnog standarda, da je popravimo. Za ovih proteklih godinu dana puno truda smo uložili u nešto što je u konačnici potvrđeno od strane Ureda za gospodarstvo, Ureda državne uprave, rangom apartmana 4 zvjezdice. Dakle, jednom visoko kvalitetnom smještajnom kategorijom ili ocjenom. Ankin dvor je svakako doprinos tome. Vi naši gosti, pacijenti, vjerovatno boravite u fontani ili u depadansi ili u nekom drugom objektu. Prije samo 4 mjeseca ili malo više smo stavili u funkciju depadans. Jedan, usudim se reći, moderan bolesnički odjel. Ankin dvor je nešto drugo. On nije namijenjen samo pacijentu. Mislim da ga podjednako mogu koristiti poslovni ljudi, izletnici, turisti, pa reći ću i prolaznici. Oni koji zapravo žele više privatnosti, koji žele sačuvati svoju osobnost. Bolnica je tu preko puta, 50 ili 100 metara dalje, koji će ovdje imati klimatizirani prostor, televizor sa ne znam koliko programa, pristup internetu, bez obzira na dob, mislim da danas se gotovo svi time koristimo, jedan komfor u 40 ili 45 kvadrata
a gotovo po istim cijenama po kojima ili nešto malo više, 20 kuna možda više nego što plaćate smještaj u fontani. Evo sad se obraćam našim gostima koji doplaćuju taj smještaj, koji imaju uputnicu za terapiju i plaćaju smještaj. Dakle, ovdje vam je zanemarivo skuplje, a vjerovatno nosi svoje prednosti. Naravno, ima nešto što ne možemo ovdje poniti, ovdje ne možemo vam dati liječnike i ne možemo dati medicinsku sestru. Prema tome ima sve svoje za i protiv. Naš, dakle, cilj je da nakon ovog mog govora jednostavno prošetamo, prođemo, vidimo, vi se uvjerite, ocijenite kako to izgleda. Mi smatramo da je to dobro, znamo da ne ide ništa preko noći i nismo ovaj Ankin dvor radili iz hira, nego iz svijesti o tome da jednostavno moramo ići naprijed. Prošlo je nekako godinu dana od 1. lipnja prošle godine i mi sad očekujemo zapravo jedan uzlet, želimo svjedočiti o tim našim rezultatima, a nadamo se da ćete i vi svjedočiti, jer najbolja preporuka je zapravo živa riječ. Svatko od vas ko je zadovoljan uslugama bolnice Lipik, neka kaže drugima. Svatko tko nije nezadovoljan, neka ne šuti. Dođite i recite to liječnicima, sestri, tamo u onoj knjizi žalbe, dođete ravnatelju pa recite. Ja vas uvjeravam da mi slušamo što vi mislite i što kažete. Možete vi i danas to kazati. Želimo biti dobri, zapravo izvrsni i uspješni. Evo, hvala vam lijepa na pažnji, hvala što ste došli, izvolite. Evo, izvolite. To su moje suradnice i suradnici. Dobar dan, ja sam Jelena Cujzek, po zanimanju sam inače medicinska sestra, stručni suradnik Lentismed firme koja se bavi urinarnim kateterima. Za Lipik sam saznala preko glavne sestre bolnice Sestre Ljerke. Trenutačno sam smještena na rehabilitaciji u Depadansu. Kao otvorenje za Ankin dvor mogu reći da je vrlo pristupačno, vrlo lijepo, ugodna atmosfera, nekakva domaća. Smatram da tu mogu boraviti pacijenti koji su malo više pokretni i kojima nije potrebna, znači, 24-satna pomoć liječnika i medicinskih sestara. Na ljestvici od 1 do 5 Ankin dvor ocjenjujem nekakvom ocjenom 5. Zato što je vrlo pristupačno i smatram da
zaslužuje svaku pohvalu. Ja sam Renata Dužetić-Pliško, dolazim iz Istre, iz Pule. I evo, baš mi je drago da smo pozvani na otvorenje ovog vašeg novog objekta. Lijepo ste to napravili, prekrasno, ne znam kako je prije izgledalo, nije ni važno za ovo što ste naumili. Sigurna sam da ćete imati klijentelu koja će biti zainteresirana za ovakav vid smještaja. Apartmani su jako lijepi, svaki je znači različit, koliko sam uspjela vidjeti. Čini mi se da je to dosta kvalitetno napravljeno. Sad kažem, ovisi što, kakve su intencije. Ali mislim da bi to moglo biti za ovaj kraj. Da bi s obzirom na ponudu koju imate i u bolnici, i s obzirom na vašu vodu i vanjske bazene i tako sve to skupa, mislim da bi moglo biti. Marija Mešter, dolazim iz Požege, inače već dolazim drugu godinu. Jako sam za poslije operativnog zahvata kralježnice i jako sam zadovoljna smještajem, osobljem ljubaznim, kuhinjom, svim. Ja sam inače iz Slavonije i kad je mi rečeno u Zagrebu, kad sam bila operirana, rekla sam ne, nikuda sam u Lipiku. Lipička voda, svima ću vam reći da je najbolja voda u našoj Hrvatskoj, najkvalitetnija. Od vode pa do svega, tu je samo se može reći hvalu, pohvalu za sve. Evo sad novi dio u kojem sjedim, to je prekrasno uređeno, bi rekla, jedan prekrasni apartmani, krasno uređeni, estetski, dekorirano i savršeno i pozvala bi cijeli svijet, cijelu Hrvatsku da dođe, da vidi, da se odmori u Lipiku, jer tu ima se svašta vidjeti. Prekrasnu prirodu, prekrasan park, ja sam na fontane na prvom katu. Soba nema klimu, ali mi imamo prirodnu klimu. U našoj sobi je prekrasno, u našoj sobi je hlad, u našoj sobi je divno, mir na hodniku, jedna krasna harmonija, ljubazno osoblje kojeg negdje se ne može naći. To su lipički u Lipiku, osoblje medicinsko, liječnika, svih od gospodina ravnatelja nadalje. Ako sjediš na tim, ako ideš na terapije i sjediš bilo gdje, svako će te isto osoblje koje te je vidjelo ujutro pozdraviti svaki put kad prođe kroz tebe. Znači, osjećaš se jako dobro, ponosno, onako, vrednujete se kao gosta, kao pacijenta, kao čovjeka, a to je važno za malog čovjeka. Mogu reći sve najbolje, pogotovo ovim novim dijelom, kojim se ponosno sjedim. Čestitam im, nek imaju puno gostiju i dođite svi i vidite ovu ljepotu naše Slavonije. A još ću nešto reći, kad sam prvi put došla poslije operacije u Lipik, imala sam bisernu kupku, došla sam u onaj dio gdje je kupola, gdje sam pogledala na pod, ruža vjetrova, znala sam, nešto je starinsko, pogledala strop, divila se, legla u kadu i bila sam neizmjerno ponosna. Moje ime je Marija, pa sam mislila, Isuse Bože, pa ovako je Marija Terezija se nekad tu uživala i vladala i bilo ovako i ne baš ovako. I kadi nego oni mramorni. I tako vam mogu reći za Lipik samo najbolje riječi, samo pohvale. Jer ovo nisu samo prazne riječi, tko jednom dođe u Lipik, on se ponovo vraća godinama.